predsjednicu vlade, koji je vaš stav po tom pitanju? 17 ministara za 6 godina u glavnom gradu Andreja Plenkovića zapravo promijenilo? Pa prvo i osnovno, rekonstrukcija vlade bi trebala krenuti od premijera Plenkovića. Njega treba prvo rekonstruirati, smijeniti, jer on nije dobar izbornik, loš je izbornik, baš što ste rekli u ovome, da je do sada zamijenjeno već 18 ministara u njegove dvije vlade. Sad će biti još jedno 5-6, znači bit će negdje oko 24 ministra. Postavlja se onda pitanje tko tu ne valja. Osim jednog ministra, a to je Tomo Medved. Tomo Medved je najveći demagog ove Plenkovićeve vlade. Tomo Medved je smokvin list Plenkovića da bi mogao raditi ovo što radi. Zašto Tomo Medved kao potpredsjednik vlade nestane ovdje i kaže to što sam ja rekao? Ajmo sad stisniti Srbiju, imamo načina, nisu osudili agresiju u Rusije na Ukrajinu, idemo sad ih stisnuti, međunarodna zajednica, Europska unija, Amerika, svi su se digli oko rata oko Ukrajine, ajmo mi sad svoj domovinski rat kojeg smo časno i pošteno se obranili, stvorili svoju državu, ajmo sad raščistiti s tim da dobijemo logoraši ratnu odštetu, da naplatimo ratnu štetu, da pronađemo naše prijatelje, 1800 ljudi još nestali. Zašto to Tomo Medved kao potpredsjednik vlade i ministar branitelja ne kaže to? Ja da sam na njegovom mjestu, ako se to ne bi bilo ispunilo u vladi u kojoj bi ja sudjelovao, ja bi napravio tiskovnu ovako kao što sam napravio, okrenio bi se, dao ostavku i otišao bi doma. Evo, hvala vam lijepo.